Hrvatski dom Herceg Stjepan Kosača bio je mjesto održavanja svečane promocije studenata Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Na svečanoj promociji dodijeljena je 231 diploma, od kojih su 3 dodijeljene sveučilišnim specijalistima ekonomije, 33 prvostupnicima trogodišnje poslovne ekonomije, 104 prvostupnicima četverogodišnjeg studija poslovne ekonomije te 91 magistrima ekonomije. Dekanica Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru, profesor dr. Mila Gadžić, kazala je kako su ovom promocijom pokazali rezultate zajedničkog dugogodišnjeg rada. Ove godine su promovirana i 3 specijalista ekonomije koji su dobili dvostruke diplome. Naime, radi se o jednom specifičnom specijalističkom poslijediplomskom studiju koji je Ekonomski fakultet u Mostaru organizirao sa Ekonomskim fakultetom u Splitu i tu imamo onaj double degree, znači dvostruke diplome koje naši polaznici specijalističkog studija dobijaju od strane Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru i Ekonomskog fakulteta iz Splita. I naravno da to puno znači kandidatima, iako ne postoji problem u procesu nostrifikacije dokumenata, ali ipak kad dobijate diplomu iz zemlje koja je danas u EU i kad imamo diplomu našeg Mostarskog ekonomskog fakulteta, onda svakako to pokazuje jedan kvalitet i naravno satisfakciju za one polaznike koji su uspjeli završiti studij. Dekanica Gadžić pojasnila je i osobenost osnovnog studija na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. U strukturi tih 231, čini mi se koliko smo ih danas promovirali, imamo neka 33 prvostupnika koji su završili trogodišnji studij. To je u stvari studij koji je više usmjeren na područje primijenjene, znači praktične ekonomije. Diplomanti su kazali kako imaju velika očekivanja kada je u pitanju ispunjenje njihovih ambicija u karijeri. Nakon već brojnih nagrada za dobar uspjeh i prosjek na ovom studiju, ova diploma je neki konačan rezultat, ali i naravno tek početak mojeg puta u ekonomiji i naravno menadžment koji je moj smjer. Danas je znači vrlo poseban dan i ja i moji kolege smo zaista sretni i znamo koliku težinu ova diploma nosi, koliki je naš put bio i nadamo se da će nam pomoći kasnije. Upisala sam ovaj fakultet jer zapravo imamo širok spektar što to možemo za budućnost. Znači tu nismo fokusirani samo na neko radno mjesto, nego upravo zato ako se u slučaju da se predomislimo, jer nisu nam ista viđenja na prvoj godini fakulteta i na 4. ili 5. godini fakulteta, tako da zapravo možemo raditi i u banci ili otvoriti ili biti svoj neki poslodavac, otvoriti neko svoje poduzeće. U budućnosti se vidimo u banci ili u nekom računovodstvenom uredu. Profesori su nas naučili dosta toga i stvarno preporučujem svima da je upiše Ekonomski fakultet Sveučilišta u Mostaru. Na svečanoj promociji koja je održana u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosača prisustvovao je veliki broj predstavnika akademskog i kulturnog života Mostara, kao i brojni prijatelji i roditelji diplomanata. Ceremonija je završena tradicionalnim bacanjem kapa u zrak.